Gospodine Josipoviću, solarne energije, da ili ne? Da, to je, naslov je postavljen hipotetički, zato jer mi znamo kako sunce djeluje i kako šalje energiju na zemlju, znači preko 174 pikavata nam šalje, zemlja od toga apsorbira možda samo 10%. I fuziju, znači fuzijski ciklus se nastavlja uvijek dok mi da to primamo zračenje solarne energije. Prema tome, u svakom slučaju da, zato jer dobivamo besplatno sunčevu energiju, međutim još uvijek je proizvodnja fotonaponskih ćelija skupa za sada. Pretpostavlja se da će za 8 godina biti toliko jeftina da će dostići razinu energije iz nuklearnih elektrana i elektrana iz ugljena. Ovo je, ja mislim, već 5. ciklus energetskog samita i uvijek se srećemo se ovdje, razmjenjujemo iskustva i mislim da je veoma pozitivno i da treba nastaviti tako, naravno uvijek neke nove teme, uvijek neke inovacije i tako dalje.